Igre iz Pirota, Šumadije, Vlaške igre samo je dio onoga što su odigrali učesnici manifestacije Čuvari tradicije Đeram. Okupili su se iz 4 kulturno-umjetnička društva, Prijedora, Doboja, Rume i Inđije i svi zajedno pokazali kako se čuva srpska tradicija i običaj. Za sve nas je ovo koncert od velikog značaja, zbog druženja, čuvanja naše tradicije. Prvi put da sam u Prijedoru, da igramo igre iz Niša i igre iz Crne Trave. Organizator manifestacije Čuvari tradicije Đeram bilo je kulturno-umjetničko društvo Kozara. Ovo je prvi festival Đeram pod tim nazivom. Mi smo se ove godine učlanili u Đeram, gdje su udruženje Đeram, gdje je sjedište u Rumi. Ima dosta tih članova kulturno-umjetničkih društava iz Srbije, iz Republike Srpske, i tako da ove godine su nama došli u goste dragi prijatelji iz Rume, Inđije i Doboja. Manifestacija Čuvari tradicije Đeram održana je u sklopu Prijedorskog ljeta kulturi. Biće još manifestacija, moramo podržavati sve ovakve aktivnosti. Danas imamo naše goste, drage goste, braću iz Srbije. Nadam se da ćemo im biti i da smo bili dobri domaćini i da će tako biti u buduće. Prije početka koncerta svi učesnici prodefilovali su glavnom gradskom ulicom.